Ja sam Maja Jelčić, igram za SFK 2000 Sarajevo. Imam 18 godina, nogometa sam se počela baviti sa 6 godina. Na početku dugo sam molila roditelje da me uopće upišu na nogomet. Tata se sa tim baš nije slagao, ali na kraju je mama pristala i pitala trenera Draženka Krmeka gdje sam i napravila svoje prve korake u školu nogometa Limači Čapljina i tu sam, da kažem, stasala kao igrač i naučila prve korake i tehničke stvari gdje sam zatim prešla u HNK Čapljinu i igrala do uzrasta kadeta, te je došla ponuda od trenerce Samire Hurem, što se naravno ne odbija da se igra za prvaka države i učesnika Lige prvaka, naravno da sam pristala. Trenirala sam sa dječacima i to je jedan veliki korak u mojoj karijeri, zapravo što sam igrala s njima i dosta sam toga naučila i borit se za svoja prava. Od malena uvijek težim tome da igram za što bolji klub i da sa što manje godina napravim bolje rezultate, tako da meni je ni iznenadio baš taj poziv, ali mi imamo jedan dogovor s klubom, pošto ja idem još u školu, ovdje pohađam nastavu u srednjoj školi Čapljina, u Sarajevu idem samo na utakmice, a treniram u Gabeli sa juniorima Goška. Ne mogu reći da nije teško, nikako skoro nisam u školi, imala sam sad 500 opravdanih, što nije mala stvar, ali stvarno mi i profesor i ravnateljica izlaze u susret koliko je moguće i stvarno sam zahvalna. Iskreno ne znam što bi točno izdvojila, ali možda pogodak u Ligu prvaka. Pa fenomenalan stvarno, no uvijek kad smo na terenu i kad se igramo, govorimo vidi kako Slavik da je dao gol Ligu prvaka i taj se to stvarno ostvarilo i eto, baš je bio divan. Djevojke su stvarno odlične, ekipa je jako mlada i sve se jako dobro slažemo, uživamo u ovome što radimo. Ali stvarno jedan prelijep osjećaj igra za tako velik i profesionalan klub, jedan od najjačih na Balkanu, ako ne i najjačiji, ali stvarno sam oduševljena svim uvjetima i sve što je potrebno za moje uvjete oni ispunjavaju. Pa u BiH još i nije baš na velikoj razini ženski nogomet kao što je u svijetu. Svijet je se dosta podigao, ali s obzirom kakav je bio kada sam tek počela igrati, i sada mislim da je dosta bolji i stvarno trenerica Samira Hurem, ona je glavna ovdje što se tiče nogometa, da nije bilo ne bi niko ni čuo za ženski nogomet u Bosni i Hercegovini vjerovatno. Tako da i njoj svaka čast na svemu što je radila za ženski nogomet i nadam se da će dok se god ona bavi tim da ćemo zasjeti u Europi. A sad smo baš bili na Igmanu 5 dana i poslije toga u ponedjeljak se okupamo u Ljubuškom, treninzi su bili baš jaki, mislim, imali smo dva treninga na dan, baš se nas iscrpili i danas sam jako teška i umorna, ali evo idem sad na trening, nadam se da će se uporaditi do ponedeljka i nastaviti još jače trenirati, ali stvarno nas dobro pripremaju jer slijedi Liga prvaka, pa moramo biti dosta spremni. Liga počinje 13.8. Liga prvaka, prva utakmica je 18. druga 21. Protivnici su sa Malte, prvu igramo, ako prođemo igramo iz duela, mislim da je ekipa iz Irske i iz Rumunjske. Sad smo samo skoncentrirani na to i maksimalno fokusirani, nadamo se prolazu jer imamo izgledne šanse za prolazak. Pa u BiH baš i nemamo veliku konkurenciju jer u Sarajevu praktički igraju najbolje igračice iz države, a i iz drugih zemalja, tako da voljela da imamo bolju konkurenciju, ali nadam se da će budućnost biti. Pa baš, ja na primjer imam dvojno državljanstvo i mogla sam igrati za hrvatsku reprezentaciju, ali BiH mi je dala prvu priliku i prihvatila sam naravno. I prva utakmica mi je baš bila protiv Hrvatske, pobjedili smo 4-0 i osjećaj je bio stvarno odličan. Na primjer, velika je razlika, to posebno kada igram za reprezentaciju, dok je za mlađi uzrastano to već i nije toliko. Nije na toliko razini kao u A reprezentaciji, ali stvarno velika čast i odgovornost, veća je i ozbiljnost puno nego na običnim utakmicama. Mislim, nije nijedna utakmica obična, ali
drugačije. Pa toga naravno uvijek ima. Bilo je kad sam igrala s muškarcima, sada pogotovo kad igram sa ženama, ali ja sam tako osoba da mene to ništa ne dotiče sa strane. Mislim, uvijek igram puno bolje kad imam loše komentare, tako da nemam problem s tim. Nije zato što se ja stvarno već evo, dugo bavim nogometom, s obzirom da mi je tek 18 godina, igram od šeste godine, svi učapljeni znaju za mene i svima je to više postalo normalno, samo me vas da pitaju gdje, šta, kako i tako. Bilo je ponuda iz nekih jačih maloevropskih klubova, ali ne želim žurti još. Jako sam mlada i neki su napravili greške što su otišli tako rano, a ja baš čekam pravu priliku, a i uvjeti u Sarajevu su mi tako dobri da nemam potrebe još ići nigdje drugo. A tako isto, mislim u Barcelonu da je u ženskom nogometu u Lyon ili u Chelsea, na primjer, ali nije mala stvar otići u neki drugi klub, mislim, izvan naše države, jer stvarno su se uvjeti podigli na veliku razinu i ima dosta dobrih igračica. Više nije nigdje lako igrati. Iskreno ja pratim muški nogomet, kako sam cijelo vrijeme u muškom nogometu, nemam neku navku da pratim ženski nogomet, ali sigurno kako sam prije pratila, sad je dosta bolje. A nemam baš u ženskom nogometu, u muškom nogometu volim Zlatana Ibrahimovića, a ovdje od naših Nemanju Bilbiju. Stvarno, da nije moja obitelj, ja ne bila ovdje gdje jesam. Oni su ti koji se odriču zajedno sa mnom svega u mojoj karijeri. Evo, prvi otac on me svaki vikend vozi u Sarajevo, to nije mala stvar. Ne vjerujem da bi bilo koji roditelj na to baš bio spreman. Naravno, i majka, i sestra, i brat, svi su uz mene i ostala obitelj i daju mi podršku stvarno i da nije njih ne bilo ovdje gdje jesam. Pa, ne znam, iskreno nija što bi im rekla, da nikad ne odustaju, slijede svoje snove i sigurno će redom, radom i disciplinom doći rezultat kao što i meni dolazi, ali naravno to ne bi ništa bilo da i ja ne ispunjavam svoje obaveze. Tako da samo treba raditi i Bog će sve nagraditi, tako ja mislim.